postupku ocjene zakonitosti i općeg akta po službenoj dužnosti, Visoki upravni sud Republike Hrvatske presudio je. Ukida se odluka o izmjenama odluke o novčanoj pomoći za roditelja odgojitelja od 9. prosinca 2021. godine. Stavlja se izvan snage rješenje ovoga suda, poslovni broj USOS 8/22 od 25. travnja 2022. godine. To rješenje prestaje važiti danom objave ove presude u Narodnim novinama. Odbija se zahtjev podnositelja za naknadu troškova ovog upravnog spora. Ocjenjujući zakonitost osporenog općeg akta, ovaj sud uzeo je u obzir podatke koje su podastrijele stranke u ovom postupku, relevantne podatke Državnog zavoda za statistiku. Također su uzeta u obzir i suglasna mišljenja profesora s katedre za ustavno pravo Pravnog fakulteta u Rijeci, katedre za upravno pravo Pravnog fakulteta u Zagrebu i katedre za socijalnu politiku Studijskog centra socijalnog rada Pravnog fakulteta u Zagrebu. Treba naglasiti da predstavnička tijela jedinica lokalne i područne samouprave imaju ustavnu i zakonsku osnovu za kreiranje i provođenje vlastitih politika u odnosu na prethodnu vlast, uz autonoman i samostalan odabir mjera kojima će tu politiku ostvarivati. Međutim, Ustavom zajamčeno pravo na lokalnu i područnu, odnosno regionalnu samoupravu nije apsolutno. Ono je ograničeno zahtjevima ustavnosti i zakonitosti, koji se odnose na poslove iz djelokruga tijela jedinica lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, odnosno na pravne akte koje ta tijela donose u okviru svoga samoupravnog djelokruga.